Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji, dobrodošli u treće odaje Zamka duše. Nastavljamo naš put sa svetom Terezijom Avilskom. U trećim odajama Terezija raspravlja kako možemo biti malo sigurni dok živimo u ovome progonstvu, bez obzira što je duša došla do tako uzvišenoga stanja, te kako treba živjeti u strahu Božjemu i daje ovdje neke vrlo važne napomene. Duša ovdje osjeća postojanost. Božja milost je potiče na podnošenje kušnji. Molitva u ovim odajama je uglavnom meditacija i molitva sabranosti. Želja joj je ljubiti Boga što više. Duša ovdje također provodi dugi period duhovnog života, te nailazi na opasnosti nekakvog stabiliziranja u ovim odajama te prestanka one dinamike duhovnog rasta. Dakle, postoji opasnost da se zaustavi trajno na ovim odajama, da ne napreduje dalje u četvrte odaje. Treće odaje označuju stanje onih duša koje su već uredile svoj unutarnji i vanjski život, ne padaju u svojevoljne, ni teške ni lake grijehe. To je stanje jednog dosegnutog stupnja prividnog savršenstva kršćanskog života, možemo reći. Ali u njima je još prisutno i u velikoj dozi ono duhovno sebeljublje, samodopadnost. Za daljnji put treba im više poniznosti, više poslušnosti. Stanje duša je označeno jednom postojanošću kršćanskog života. Božja milost ih vodi u kušnje, a molitva većoj otvorenosti prema Bogu. To je jedno stanje koje je naglašeno u molitvi sabranosti. Što reći onima koji su po milosrđu Božjem nadvladali sve ove borbe i po svojoj ustrajnosti ušli u treći stan? Što drugo doli blago čovjeku koji se boji Gospodina? Budući da sam neuka i nesposobna, nije mala milost da mi je njegovo veličanstvo dalo upravo sada shvatiti što znači na španjolskom ovaj redak koji sam gore spomenula. Da, s pravom ih možemo zvati blaženima, jer ako se ne vrate natrag prema onome što nam je dano vidjeti, idu sigurnim putem koji će ih dovesti do spasenja. Rekoh sigurnim, ali loše sam se izrazila, jer u ovom životu nema sigurnosti. Pa stoga uvijek kad o njoj govorim, u sebi dodajte pod uvjetom da se ponovno ne napusti započeti put. Terezija kaže da ustrajnost i milost Božja dovode dušu do trećih odaja. Doda i redak iz Svetog pisma koji govori blago čovjeku koji se boji Gospodina. Ako ne odustanu od puta koji su započeli, Gospodin ovim dušama daje sigurnost u savjesti. Dakle, ne obuzimaju ih toliko sumnje kao prije. No Terezija odmah nadodaje da nikada ne možemo biti potpuno sigurni dok smo god na ovoj zemlji. Iako je duša pobjedila u bitkama prvih i drugih odaja, mora i dalje biti na oprezu i budna da ne uvrijedi Gospodina. Prve odaje se sastoje u tome da se uđe u zamak, to znači početi upoznavati samoga sebe i ući u odnos s Bogom. U drugim odajama ulazimo u bitku, oštro se boreći protiv sila zla, a ulazeći sada u treće odaje, očekujemo da slavimo pobjedu, da ćemo napokon imati mir. No askeza se nastavlja, dakle duhovno vježbanje se nastavlja. Ovdje i dalje potrebna je naravno budnost, imati oči širom otvorene da bismo uočili zamke neprijatelja koje postaju sve profinjenije. Ovdje je potrebno dokazati svoju ljubav prema Bogu dobrim djelima, da ne ostane sve na dobrim željama i lijepim riječima, jer ćemo se brzo vratiti onda u niže odaje. Ove odaje mogli bismo nazvati duhovnom adolescencijom, odrastanjem duhovnim. Veoma je velika nevolja živjeti ovim životom, u kome uvijek treba biti poput onih koji imaju neprijatelje pred vratima, tako da ne mogu odložiti oružje ni kad idu jesti ni spavati i uvijek su u pripravnosti i strepnji da bi se s koje strane mogao dogoditi napad na utvrdu. O Gospodine moj i dobro moje,
Kako možeš željeti da se ljubi tako jadan život, a da se prestane željeti i moliti da nas uzmeš iz ovoga života? To je moguće samo u nadi da ćemo ga izgubiti tebi za ljubav i istrošiti sav u tvojoj službi i tako biti sigurni da je tvoja volja da nastavimo živjeti. U protivnome, Bože moj, daj da umremo s tobom, kako reče sveti Toma. Jer živjeti bez tebe i u strahu da bismo te mogli izgubiti zauvijek ne znači drugo nego puno puta umirati. Zato, kćeri, kažem vam da ne tražite drugo blaženstvo, osim da uđemo u sigurnost blaženika. Da kakvu radost bi mogli imati usred ovolikih strahova, kada se ne želi druga radost osim da se udovolji Gospodinu. Promotrite kako su ova stanja, pa i još savršenija, imali neki sveci koji su pali u teške grijehe. Zatim treba dodati da nismo sigurni da će Bog i nama po nekoj posebnoj pomoći pružiti ruku da se izvučemo iz toga stanja i dati nam načina da činimo pokoru kao i oni. Terezija opisuje ljudsko stanje na zemlji govoreći kako to zahtijeva neprestanu budnost, jer ima mnogo neprijatelja. To su grijesi i napasti. Kaže da jedino blaženstvo koje trebamo tražiti je da budemo jednoga dana u društvu blaženika, u društvu svetaca, ako želimo pronaći sreću za kojom čezne naše srce. Ako je naša sreća u tome da ugodimo Gospodinu, onda ne možemo ovdje imati potpunu sreću, jer stalno moramo paziti da ne uvrijedimo Boga svojim grijesima. I sama osjeća strahopoštovanje dok piše ovo djelo, jer vidi svoj život kao loše proživljen i osjeća sram što piše za one koji nju samu mogu mnogo toga poučiti. Traži od svojih sestara da mole za nju, da Gospodin uvijek živi u njoj. Terezija se prisjeća i gorko slatkih trenutaka kad je ona sama prolazila kroz ove odaje. To je trajalo otprilike 10 godina. Od prosinca 1542. kad joj je umro otac, pa do svog obraćenja 1554. kada je već imala 30 godina. Bilo je to vrijeme ispunjeno nesigurnošću i na duhovnom polju se neprestano kretala naprijed-nazad. Ipak, nakon smrti oca prisjetila se onog što je otkrila još u svome djetinjstvu, kako je život prolazan. Obnovila je one svoje početne ideale, no to nije prošlo bez muke i borbe između života molitve i svega onoga što je to priječilo i stajalo na putu. To jest, kako ona kaže, između prijateljstva sa Bogom i prijateljstva sa svijetom. Što se mene tiče, kćeri moje, kada mi dođe ova misao u pamet, a to se često dogodi, uzme me takav strah da ne znam kako uspijevam ovo pisati, pa ni kako nastavljam živjeti. Molite, kćeri moje, da njegovo veličanstvo uvijek živi u meni. Sa životom tako loše utrošenim kao što je moj, uistinu ne znam kako ostati u miru. Ne žalostite se što vam tako govorim. Vidjela sam, kad sam prije govorila na ovaj način, da se žalostite, zato što biste htjele da budem velika svetica. I imate pravo, i ja bih to htjela. Ali što da činim kad sam svojom krivnjom sve izgubila? Sigurno se ne mogu žaliti na Boga, jer mi je On udjelio sve potrebne pomoći da se ispune vaše želje i ja ih se nikada ne prisjećam bez puno suza. I koje li zbunjenosti da trebam pisati za duše koje meni mogu biti učiteljice. Ovo je bila teška poslušnost za mene. Dao Gospodin, budući da to radim njemu za ljubav, da vam ovo bude na korist. I molite ga da oprosti ovoj bjednoj i jadnoj drznici. No njegovo veličanstvo dobro zna da se ne mogu pouzdati ni u što drugo, nego samo u njegovo milosrđe. I kako mi je nemoguće biti, osim ono što jesam,
Ne preostaje mi drugo, nego osloniti se na njegovu samilost i uzdati se u zasluge njegova sina i djevice, njegove majke, čiju odjeću nedostojno nosim. I vi, kćeri moje, koje ju isto tako nosite, zahvalite Bogu, jer ste istinske gospine kćeri, a budući da nju imate za tako veliku majku, ne morate se tako stidjeti zbog mene, što sam ja tako loša. Nasljedujte je i razmislite kakva mora biti uzvišenost i korist što Gospu imamo za zaštitnicu, te kako nisu bili dostatni moji grijesi i moj bijedni život, da se u bilo čemu okanja sjaj njenoga svetog reda. Sveta Terezija je 1572. godine u trenutku kad je primala pričest iz ruku oca Ivana od Križa doživjela vrhunac mističnog života na zemlji, duhovni brak, i od tada je živjela u stanju 7 odaja. 5 godina nakon toga piše Zamak duše. Dakle, svetica piše zamak nakon što je već duži vremenski period živjela vrhunac mističnog života na zemlji i stanje 7 odaja. Ovo je važno naglasiti da bi se ispravno shvatile ove riječi Svete Terezije, ali zbog toga da ne bi imali krive predodžbe o unutarnjem stanju duša koje dođu do sjedinjenja. Jer sjedinjenje duše s Bogom ne mora se doživljavati u osjetilnome dijelu duše. Naprotiv, duša u njemu može kušati i tamnu noć. Bog svecima u osjetilnom dijelu može i potamniti put koji su već prešli. Tako Terezija u 3. odajama govori da bi bilo bolje ići naprijed, a njoj se samo čini da se nije odmakla od njih. Nakon govora o strahu počinje govoriti o povjerenju, pouzdanju. Svo svoje pouzdanje stavlja u Božju milost, bez koje ništa ne bi mogla. Videći svoju ništavost i grešnost, jedini lijek vidi u tome da pristupi Božjoj milosti, pouzdaje se u zasluge njegova sina i njegove majke Marije. Terezija je sigurna da ćemo i mi kad tad imati ovakva iskustva kakva je i ona prošla u duhovnome životu. U jednom trenutku ćemo se osjećati samodostatnima, potpuno sigurnima u sebe, a u drugom trenutku ćemo se osjećati slabašno, poniženo. U jednom trenutku ćemo biti čvrsto odlučni, a u drugom trenutku će nas zahvatiti sumnje. Ono što bi trebali naučiti kroz ta stanja je da smo jako potrebni Božje ljubavi i milosrđa i da se nipošto ne možemo pouzdati u same sebe, samo u Boga. No savjetujem vam jednu stvar. Ne trebate se smatrati sigurne zato što ste u ovom redu i što imate takvu majku i zaštitnicu. David je bio jako svet. Dobro znate što je bio Salomon. Ne uzdajte se ni u klauzuru, ni u pokore koje činite. Neka vas ne čine sigurnima ni vaše neprestane zauzetosti Božjim stvarima, ni trajno vježbanje u molitvi, ni to što ste se potpuno povukle od svjetovnih stvari, te što vam se čini da ih prezirete. Sve je to dobro, ali nije dosta da se prestanemo bojati. Umjesto toga ponovite ovaj redak psalma i često ga dozivajte u pamet. Blago čovjeku koji se boji Gospodina. Terezija se ponovno vraća na govor o strahu Božjemu i kaže da život u samostanu, pokori, molitvi nije dovoljan da se prestanemo bojati da padnemo. Dakle, koliko god živjeli svetim životom, nikada se ne trebamo prestati bojati pada i trebamo uvijek imati pred očima riječi psalmiste koje smo spomenuli na početku, blago čovjeku koji se boji Gospodina. Ovaj strah Božji znači strahopoštovanje, ljubavnu pozornost prema Bogu, kojega iz ljubavi ne želimo uvrijediti. Ovaj strah Božji zadobivamo kad imamo duboku iskrenu ljubav prema Božjim zapovjedima. Čut ćemo kasnije u 6. odlomku kako Terezija spominje onoga mladića koji je želio biti savršen i pristupa Isusu sa žarom, entuzijazmom, no odlazi tužan. Terezija ovdje vidi i sebe.
u svojim 30. godinama, kad je isto tako pristupala Gospodinu, spremna mu dati cijelo svoje srce. No nedugo nakon toga bi ga povukla natrag, kako ona kaže. Oni koji se nalaze u trećim odajama trebaju shvatiti da nije dovoljno samo gorljivo se predati Gospodinu, nego se znati i oporaviti od svojih padova, ne žalostiti se pretjerano, nego uz pomoć Božju ustati i hrabro nastaviti dalje, ne pouzdajući se u sebe, u svoje snage, nego u Božju milost. Ovdje duša treba shvatiti da Bog ima za nju planove koji su iznad njezinih sitnih planova, želja, projekata i stoga treba njemu prepustiti inicijativu, dati se voditi kao dijete. Osobito onda kad nas njegovi planovi i vodstvo iznenade, uznemire možda, jer se kosu sa našim planovima, našim strategijama, našim željama. Zapričala sam se tako da se više ne sjećam što sam govorila. Kad pomislim na moju bijedu, polome mi se krila, pa postanem nesposobna izreći bilo što dobra, tako da ne želim više o tome govoriti. Vratimo se na ono što sam počela govoriti o dušama koje su ušle u treće odaje. Nije mala milost to što joj im je Gospodin udjelio, pomažući im da pobjede prve poteškoće. One sada, a takvih dobrotom Gospodinovom držim, ima mnogo na svijetu, gorljivo žele ne uvrijediti Gospodina, pa se čuvaju i lakih grijeha. One rado čine pokoru, imaju svoje vrijeme za sabranost, dobro koriste vrijeme, vježbaju se u djelima ljubavi prema bližnjemu, vrlo su umjerene u govoru, oblačenju. One koje imaju obitelj jako dobro upravljaju kućom. Može im se zavidjeti na ovom njihovom stanju. Kako se čini, nema ničega što bi im moglo zapriječiti ulaz do posljednjih odaja, a sigurno im ga, ako one žele, ni Gospodin neće zapriječiti. Prelijepo je ovo njihovo stanje, da ne bi privukle sve Isusove milosti. Terezija sada opisuje osobe koje su dospjele do trećih odaja živeći uzornim i hvale vrijednim životom. Smatra da će ove duše doći do 7. odaja samo ako to jako žele, ako imaju jaku čežnju za tim. Zatim opisuje u čemu se sve sastoji ova čežnja. Ona ne smije počivati samo na izgovorenim riječima. Duša mora proći kroz mnoge kušnje, a i suhoću u molitvi. Terezija upozorava na nestrpljivost koja nas može zahvatiti na putu u ovim dobrim željama, dakle da postanemo nestrpljivi, želimo odmah nešto postići u duhovnom životu. A sjetimo se, ona je u ovim odajama provela 10 godina. Što više takvu dušu koja živi uzornim životom, taj način života joj može, ako ne pazi, biti i prepreka na putu. Zato što počne razmišljati kao da zaslužuje Božje milosti i darove. Terezija smatra da je pretjerana briga i mrmljanje zbog suhoće u molitvi znak manjka poniznosti. Svoju ljubav moramo potvrditi konkretnim djelima koji se ne temelje na osjećajima nego na odlučnosti naše volje. Poniznost je veća i od odricanja od svih stvari. Poniznost izražena u onoj svetopisamskoj rečenici sluge smo beskorisne. Dakle, ne trebamo tražiti ništa, nego se pouzdati potpuno u Boga. Bog će nam pomoći da shvatimo da kroz suhoću dolazi poniznost i mir. Gdje je poniznost, tu Bog daje svoj mir i tu nas suobličuje svojoj volji. No Terezija primjećuje da se mi lakše priklanjamo duhovnim ugodnostima i utjehama, nego li križu. O Isuse, koja li će među vama, sestre, reći da ne želi tako veliko dobro, posebno nakon što je prošla ono najmučnije? Neće ni jedna. Da, sve kažemo da ga želimo, ali za postati istinske Božje duše nije dosta to željeti,
kao što nije bilo dosta ovome mladiću, kad ga je Gospodin pitao želi li biti savršen. Otkad sam počela govoriti o ovim odajama, imam pred sobom lik toga mladića, jer ovdje se nalazimo ni više ni manje, nego u istom stanju kao što je bilo njegovo. Jer smo doslovce takve kao on, otuda najčešće proizlaze velike suhoće u molitvi, premda ima i drugih uzroka. Ne govorim o nekim unutarnjim nepodnošljivim mukama koje trpe mnoge dobre duše, i to najčešće bez vlastite krivnje, a iz kojih ih Gospodin izbavlja na njihovu veliku korist. Ne govorim ni o onima koji pate od potištenosti ili neke druge bolesti. Na koncu, u svim stvarima moramo sudove prepustiti Bogu. Ja sa sigurnošću smatram da je redoviti uzrok suhoća ono što sam rekla. Ove duše osjećaju da ni zbog koje stvari na svijetu ne bi učinile nikakav grijeh. Mnoge od njih ne bi učinile svojevoljno čak ni laki grijeh. Vide da dobro koriste svoj život i svoj imetak, ali ne znaju strpljivo podnositi da nailaze na zatvorena vrata kraljeve odaje, čijim se podanicama smatraju, a to i jesu. Ali ne razmišljaju da zemaljski kraljevi imaju mnogo podanika u službi, te da ne mogu svi ući u njegove odaje. Uđite, kćeri moje, unutrinu, u sebe same. Ne obraćajte pozornost na svoja malena kreposna djela, jer ste već kao kršćanke to dužne činiti. I mnogo više. Budite zadovoljne time što ste podanice Božje. Ne zahtijevajte više od toga, da se ne izlažete riziku ostati bez ičega. Gledajte svece što uđaše u odaju ovoga kralja, pa ćete vidjeti kolika je razlika između njih i nas. Ne tražite ono što niste zaslužile. Uistinu, nakon što smo vrijeđale Boga, ne bi nam smjelo ni pasti na da imamo pravo na nešto, pa niti ako smo mu puno služile. Savršenu sliku ovih duša Terezija nalazi u liku bogatog mladića iz Evanđelja kojeg smo već spomenuli, koji je mnogo učinio, ali treba sad ići dalje. I tu je baš glavna opasnost za ove duše. Dakle, pomisle da su do sad već puno učinile, da zato trebaju biti nagrađene posebnim milostima, posebnim darovima od Boga, a ako se to ne dogodi, onda upadaju u nemir, gube strpljivost. Čežnja za određenim duhovnim iskustvima je za njih istinska ona opasnost, zato Terezija posebno inzistira na poniznosti, koja se mora očitovati u strpljivosti i vedrini. Ponizan je onaj tko čeka i zadovoljan je onim što primi, svjestan da je to samo dar, a ne zasluga nekakva. Dakle, duše koje dolaze do ovih trećih odaja kao da osjećaju neko pravo pred Bogom da ih on nagradi za njihova djela, utjehama i drugim privilegijama. U odnosu na bližnjega lako padaju u duhovnu zavist, uspoređuju sebe s drugima, trpe kada vide da su drugi bolji od njih ili da imaju neke povlastice. U oba slučaja to je velik nedostatak poniznosti. Terezija kaže da mi koji smo svjesni da smo vrijeđali Boga svojim grijesima, ne bi nam trebalo ni pasti na pamet da smo nešto zaslužili, sada kada mu dobro služimo. O poniznosti. Ne znam iz kojega razloga ne mogu prestati vjerovati da se ove duše zbog nedostatka u poniznosti toliko žaloste zbog suhoća koje podnose. Ponavljam da ne govorim o onim velikim unutarnjim mukama
koje sam gore spomenula, koje su puno više od jednostavnog nedostatka osjećaja u pobožnosti. Prokušajmo same sebe, sestre moje, ili još bolje, neka nas prokuša Gospodin, jer On to zna jako dobro učiniti, usprkos sve naše odbojnosti. Promotrimo sada ove duše tako dobro uređene. Pogledajmo što one čine za Boga, pa ćemo odmah vidjeti da nemaju razloga žaliti se na njegovo veličanstvo. Jer kada nam kaže što moramo činiti da bismo bile savršene, mi mu okrećemo leđa i žalosni odlazimo, poput onoga mladića iz Evanđelja. Što biste htjele da učini njegovo veličanstvo, budući da nas treba nagraditi prema ljubavi kojom ga ljubimo? Treba promisliti kako ova ljubav, kćeri moje, ne smije biti plod naše mašte, već dokazana djelima. A ne treba misliti ni da su mu naša djela potrebna. Ono što je važno jest odlučnost naše volje. Tko ulazi u ove treće odaje? Kaže sveta Terezija da oni koji po Božjem milosrđu su svladali ove bitke svojom ustrajnošću, oni ulaze u ove treće odaje. U trećim odajama kreposti počinju nadvladavati nad porocima. Na primjer, ako se neka osoba srdi, bori se sa svojom srdžbom, u ove odaje ona ulazi kada blagost počinje nadvladavati nad srdžbom. Treba puno poniznosti. To je poruka ovih odaja, poniznost i poniznost. Rekli smo već da naš duhovni život treba dokazati djelima, ne treba ostati samo na riječima, ali ne treba smatrati da su Bogu potrebna naša djela, nego naša dobra volja, ona kaže. Onaj bogati mladić se zaustavlja na onome što on čini, a Bogu nisu potrebna njegova djela, nego njegova volja da krene za njim, da ide za njim. Sjetimo se i onoga farizeja u hramu, dok se hvali svojom pobožnošću, svojim djelima, istovremeno sebe uznosi zbog toga. Evo, to je upravo zapreka ovim trećim odajama. To je ta prikrivena oholost i postoji opasnost da se vratimo natrag, jer duša ovdje još nije učvršćena u krepostima, nije učvršćena u duhovnom životu. Izgledat će vam se da smo mi sve učinile, jer nosimo redovničku odjeću, koju smo svojom voljom uzele, te da smo zbog Boga ostavile sve stvari ovoga svijeta i sve ono što smo imale. Možda su to bile samo siromašne mreže svetoga Petra. Ipak, onomu tko daje sve što ima, čini se da puno daje. Doista, ovo je jako dobro stanje, samo ako se u njemu ustraje i ne vrati se ponovno među gamad iz prvih odaja, pa bilo to samo i željom. Ustraje li se u toj lišenosti i ostavljanju svega, bez sumnje doseći će se ono čemu se teži, pod uvjetom, i pazite, na to vas jako upozoravam, da se držite za beskorisnoga slugu, kako kaže sveti Pavao ili Krist. I neka se nikada ne misli da je Bog obvezan dati nam takve milosti, kao nagradu za ono što činimo. Što dakle možemo učiniti za Boga koji je tako velikodušan, koji je umro za nas, koji nas je stvorio i uzdržava nas u postojanju, ako ne da se smatramo sretnima, da mu nadoknadimo makar malo od onoga što mu dugujemo za ono čime nam je služio. Nerado koristim riječ služio, ali je zbilja tako. Tijekom cijeloga svoga života Gospodin nije drugo radio doli služio, a mi da se usuđujemo tražiti od njega slasti i darove. Kćeri, jako pripazite na neke stvari koje sam ovdje zapetljano napomenula.
jer to ne znam bolje objasniti. Gospodin će vam dati da to bolje shvatite, kako bi vam pomogao da iz suhoća crpite osjećaj poniznosti, a ne uznemirenosti, kao što bi to htio đavao. Kada je neka duša uistinu ponizna, ako joj Bog i ne daje utjehe, uvijek će joj dati, budite uvjerene, takav mir i sklad, da će se osjećati zadovoljnija od drugih, usprkos svim njihovim slastima. I vi ste sigurno čitale da Bog često utjehe daje najslabijima, a oni ih sigurno ne bi zamijenili za jakosti duša koje hode u suhoći. Veći smo prijatelji utjeha nego li križa. A ti, Gospodine, koji sve znaš, prokušaj nas da upoznamo sami sebe. Evo još nekoliko zaključnih misli na kraju ovoga prvoga poglavlja trećih odaja. Ovdje je duša došla do određene pobjede nad samom sobom, nad grijesima, svojim strastima, ima duboki mir, ne pada u teške grijehe, ali postoji opasnost jer duša već misli da je došla do određenog stupnja svetosti. Na neki način kao da je samu sebe kanonizirala, kao da ima neko pravo na milost, na Božje prijateljstvo i da je pravedno da joj Bog uzvrati. Na ovome stupnju duhovnog života Bog šalje onda kušnje, no ovog puta on šalje kušnje kako bi iskušao dušu da se više otvori besplatnosti dara i da bolje spozna samu sebe. Molitva ovih trećih odaja je meditacija koja malo pomalo sve više uranja u sabranost, u osluškivanje Gospodina. Dakle, molitva postaje sada sve jednostavnija i jednostavnija. Hvala vam na slušanju, na strpljivosti i ustrajnosti. Neka vas Gospodin blagoslovi i prati zagovor Svete Terezije Avilske. Čujemo se sljedeći tjedan kada ćemo govoriti o drugom poglavlju trećih odaja.